Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti televizije Jadran. Evo što za danas izdvajamo. Održan sastanak Gospodarsko-socijalnog vijeća. Ministar zdravlja Siniša Varga prezentirao novu reformu zdravstva. Održana 21. sjednica Županijske skupštine. Split obara rekorde u broju dolazaka turista i ostvarenih noćenja. Predstavljen Festival dalmatinskih klapa Omiš 2015. U Ministarstvu rada i socijalne skrbi održan je sastanak Gospodarsko-socijalnog vijeća. Sastanku je prisustvovao i ministar zdravlja Siniša Varga koji je prezentirao novu reformu zdravstva. Prošlog tjedna završena je jednomjesečna javna rasprava o izmjenama Zakona o zdravstvenoj zaštiti i Zakona o obveznom zdravstvenom osiguranju koje ministar zdravlja Siniša Varga planira uputiti u hitnu proceduru kako bi Hrvatski sabor mogao izglasati prije ljetne stanke. Zakonom se želi sačuvati hrvatski zdravstveni model koji prema ministrovim riječima od 1922. godine ima kontinuitet. Tako da teret financiranja sustava zdravstva ne prebacuju na pacijente, očuvamo postojeći model participacije, odnosno sudjelovanja u troškovima zdravstvene zaštite bez njezino povećanje, ali isto tako i model cijene police dopunskog osiguranja što se tiče Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. U narednom razdoblju se ne planira nikakva povećanja cijele police. Hitnost izmjena dvaju ključnih zdravstvenih zakona kojima se zadire u čak 150 članaka koji uređuju pravo na zdravstvenu zaštitu građana bila je jedna od glavnih zamjerki upućenih Vargi tijekom javne rasprave. Međutim, ministar naglašava kako su izmjene nužne radi boljitka pacijenata. Smatramo da je to pravedno za sve involvirane da se te izmjene dopune zakona donesu, a isto tako moraju se doneti onda čim prije, jer nema onda, ako se radi o boljitku, nema razloga da se boljitak ujedno i odgađa iz bilo kojeg razloga, pa tako i pitanje same procedure donošenja zakona. Udruge pacijenata i sindikati također su Vargu optužili kako namjerava privatizirati javni zdravstveni sustav, zbog čega će građani ostati bez dijela svojih prava u zdravstvenom sustavu. Varga je poručio kako nema govora o privatizaciji zdravstva i ustvrdio kako će zakonske izmjene donijeti građanima bolju zdravstvenu zaštitu bez povećanja participacije. Radi se o boljem sustavu za pacijente, bolji sustav za zaposlenike u zdravstvu, da li zdravstveni ili nezdravstveni radnici, i još jedanput naglašavam tu financijsku održivost bez stvaranja novih gubitaka u sustavu zdravstva. Imamo obvezu da se zdravstveno legislativa uskladi sa direktivama u što skorijem roku, jer trenutno sada smo u pravnom vakumu po pitanju zaštite zdravlja na radu. Ministar također tvrdi kako se nacionalni plan kojeg je Sabor donio bez jednog glasa protiv ne može operacionalizirati bez određenih dopuna i izmjena zakona. Važno je naglasiti da imamo sve intencije da se što jednostavniji postupci rade na što nižoj razini u sustavu zdravstva i obrnuto, što je kompliciraniji medicinski zahvat, odnosno stanje pacijenta, da se radi u što višim sferama sustava zdravstva. Danas dosta često imamo i obrnutu situaciju i to nastojimo i uvesti reda u tom dijelu, jer to je prvenstveno za dobrobit pacijenata, kako bi se povisila i razina kvalitete zdravstvene skrbi, ali isto tako i sigurnost samih pacijenata u primanju tih zdravstvenih usluga. Jedna od novosti u zakonu jest i uvođenje pojma dnevne bolnice, a dosadašnje funkcije ravnatelja i zamjenika ravnatelja izmijenjene su mjestima poslovnog i medicinskog direktora. Smatram da je to pozitivni pomak, hvatanje koraka sa modernim svijetom, da upravljanje sa zdravstvenim ustanovama dobivamo ne ravnatelje koji su zadužene za raspodjelu na 12-tine budžeta iz državnog riznice, nego imamo direktore koji su dužni pružati i organizirati pružanje u financijsko održivom okviru i uz rast poslovanja samih svojih zdravstvenih ustanova, moraju osigurati kvalitetnu, pravodobnu i sveobuhvatnu zdravstvenu skrb za svoje pacijente. Kad je riječ o koncesijama u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, izmjenama Zakona o zdravstvenoj zaštiti i dalje se predlaže ukidanje ograničenja da 30% ordinacija mora ostati u sklopu doma zdravlja, no o broju koncesionara i dalje će odlučivati županije.
U nekim županijama su rekli zašto samo 30%, zašto ne više, a kod drugih su rekli zašto to uopće namećete kada to nama ne odgovara. Prema tome samo mičemo tu odredbu od 30% i prepoštujemo lokalnoj upravi i samoupravi da sama procijeni koliko im treba biti rezervirano na području koncesija, koliko treba biti zaposlenika domova zdravlja. Kako bi bolje zaštitili osiguranike HZZO-a u slučaju davanja usluga zdravstvenog turizma u ugovorenim zdravstvenim ustanovama, predlaže se i uvođenje prvenstva dostupnosti zdravstvene zaštite osiguranicima HZZO-a. Također, zakonom je izmijenjen i rok po kojim je dom zdravlja obvezan početi obavljati djelatnost izvan bolničkog liječenja mentalnih bolesti i poremećaja, uključujući i bolesti ovisnosti, sa 6 mjeseci na 3 godine. Danas je održana 21. sjednica Županijske skupštine, koja je u nekim trenucima aktualnog sata više sličila na saborsko aktualno prijepodne, budući su pitanja bila upućena ni manje ni više nego premijeru Republike Hrvatske Zoranu Milanoviću. 21. županijska skupština započela je premještanjem u hitnu proceduru rasprave o raspodjeli sredstava za pomoć lokalnoj samoupravi u komunalnim djelatnostima. Rasprava o intervenciji u dnevni red nije predviđena poslovnikom, pa je predsjednik skupštine Petroslav Sapunar nije ni dozvolio. To je rezultiralo protivljenjem 8 oporbenih vijećnika, no prijedlog je ipak prihvaćen. Nikša Jajac je postavio pitanje vezano uz predstavljanje prijedloga razvojne strategije Republike Hrvatske do 2030. godine. Naveli su da se predviđa izgradnja termoelektrane na području Trogira i na području Sevida. Odgovorio mu je šef Zavoda za prostorno uređenje Splitsko-dalmatinske županije, koji je potvrdio kako su termoelektrane u Trogiru i Segetu zaista uvrštene u strategiju, no dodao je kako je ministrica obećala prihvatiti primjedbe koje joj pristignu. Razgovor sa ministricom i njenim suradnicima, oni na neki način priznaju da je to dosta napravljeno površno na temelju nekakvih ulaznih podataka javnih tijela i državnih javnih poduzeća i da će svaki ovakav prijedlog, detaljan opis sa primjedbama, prijedlozima dobro doći, da će biti akceptiran i normalno o tome moramo voditi računa. Marko Bertolino se prvi sjetio čestitati Dan antifašističke borbe i Dan državnosti, a zanimalo ga je učešće županije u kandidaturi grada Splita za Europsku prijestolnicu kulture 2020. godine, projekt koji je neslavno završio eliminacijom Splita već u prvom krugu. Odgovorio mu je župan Ževrnja, rekavši kako je Banovina županiju službeno kontaktirala tek 11. ožujka ove godine, bez da je pružila priliku županiji za sudjelovanje. Nažalost, grad Split nije prošao, a evo, imali smo toliko toga kazati, napisati i tako dalje, pa na posljedku niti nadbiskupija ili crkva i crkvena kulturna baština o tome apsolutno nije konzultirana, nije uvrštena. Tako da, evo, možemo samo žaliti na tom činjenicom. A onda je skupština skrenula u nekom drugom smjeru, prema saborskim raspravama. Vijećnik Petar Kačunko postavio je pitanje premijeru Zoranu Milanoviću. Aleksandar Vulin, srbijanski ministar na skupu, pod navodnike antifašista, jer što smo mi ostali svi koji nismo bili tamo ili koji se ne smatramo u tu kategoriju, vrijeđa i ružno govori o našem učeniku, blaženiku i daj Bože uskoro svecu, kardinalu Alojziju Stepincu. Naziva ga ustaškim vikarom i vrijeđa mene i cijeli hrvatski narod na svetom hrvatskom tlu. Gospodine premijeru, dokad ćemo dozvoljavati da nas vrijeđaju oni koji su nas ubivali i klali u Domovinskom ratu, a i u Drugom svjetskom ratu i poslije njega kad su se prestrojili pa nas više nisu ubijali pod kokardom nego pod zvijezdom petokrakom? Smeta li vam što našeg svijeca nazivaju zločincem, a svog zločinca rehabilitiraju i proglašavaju junakom i skoro svecem, a od njegove kame poginuše mnogi Hrvati? Gospodine Kačunko, ko će vam odgovoriti na to pitanje? Nadam se preko županijskih službi, gospodin hrvatski premijer. Budući premijera nije bilo da odgovori, sjednica se nastavila, ali je istu temu pokrenuo i Milan Lažeta. Pitam Vladu Republike Hrvatske i ukupnu politiku Hrvatske što kani poduzeti povodom zadnjih događanja u Republici Hrvatskoj koja nisu prvi put, a dolaze iz Vlade Republike Srbije. Prije svega iz Vlade koji su svi odreda bili članovi Šešeljeve četničke stranke i dolaze nama ovdje bistriti pamet
na neki način učiti nas nekakvom redu, a zapravo dolaze izmišljati žrtve i uvećavati ih 5, 10 ili 100 puta. Uz velika negodovanja od strane vijećnika SDP-a i dobacivanja kako za ovo pitanje nije nadređen premijer nego predsjednica Republike, aktualni sat je priveden kraju. U sklopu obilježavanja Svjetskog dana glazbe koji se u Splitu petu godinu za redom održava na 8 gradskih lokacija, održana je i 21. večer francuske šansone u galeriji Meštrović. Splitska proslava Svjetskog dana glazbe po uzoru na francuski Fête de la Musique uvela je Hrvatsku u svjetski lanac država koje na sličan način ukazuju na važnost glazbe u svakodnevnom životu. Tom prigodom je u okviru Festivala francuske kulture u Republici Hrvatskoj Rendezvous Udruga Prokultura Split organizirala 21. večer francuske šansone, međunarodni susret pod nazivom Najbolje od naših 20 godina. Naše najbolje zapravo izdanje, odnosno pokušaj da ove godine damo najbolje od nas posljednjih 20 godina, a to znači i naše pobjednike, naše nagrađivane, naše goste iz inozemstva i to povodom Svjetskog dana glazbe. Ovo je Rendezvous, veliki festival francuske kulture, a kako mi dugi niz godina radimo na povezivanju dviju kultura, onda smo odlučili pokloniti evo našu francusku večer Rendezvous. Večer šansone je kao središnji događaj Dana francuske kulture utemeljena 1993. godine s ciljem popularizacije francuskog jezika i kulture kao i predstavljanja Hrvatske Francuskoj i ostalim zemljama frankofonije. Kroz ovih 20 i više godina na večerima je sudjelovao velik broj izvođača iz preko 35 zemalja svijeta. Ovo je međunarodna večer, naše nacionalne natjecanje bilo još u ožujku u mjesecu frankofonije, kad je pobijedila Ema Kuzmanić, koja će i večeras ovdje nastupiti, s Indilom, poznatom sada šansonom. Ovdje je međunarodni susret, dakle došli su naši prijatelji i gosti, jer nama je šansona i razlog okupljanja i način da se sretnemo i upoznamo s drugima. Uz pratnju maestra Jurice Karuze, na ovom specijalnom izdanju nastupila su neka od poznatih imena današnje glazbene scene iz Hrvatske, među kojima i Ana Opačak, velika ljubiteljica i jedna od najboljih i najpoznatijih izvođačica šansone. Ovo nipošto nije prvi put da nastupam s prijateljima šansone, preko desetljeća traje ta naša uzajamna ljubav, a evo večeras na Svjetski dan glazbe i 20-21 godinu nakon što je bila prva večer francuske šansone, večeras nekako imamo nekakav omaž tim 20 godina rada. Prostor galerije Meštrović izvrsna je glazbena kulisa za jedan ovakav festival. Jedan koncert je premalo da bi se uspjeli svi okupiti, ali nastavit ćemo i dalje okupljati se i pjevati šansone. I evo, baš smo radosni da je večeras puno ovdje u galeriji Meštrović. Ovo je definitivno jedna od najljepših pozornica za izvoditi općenito glazbu, a pogotovo evo, ovako šansone i u ovo doba kad je Rendezvous festival francuske u Hrvatskoj. Međunarodni medijski pokrovitelj manifestacije je najveća frankofonska TV mreža TV Monde, a organizaciju ovog međunarodnog susreta podržao je i niz drugih institucija. Lijepo je što se ove godine uključila Hrvatska glazbena unija koja radi Svjetski dan glazbe u cijeloj Hrvatskoj, što nas prati Hrvatsko društvo skladatelja i ZAMP. Malo po malo uključuju se i drugi, naš hrvatski radio, Radio Split je uvijek s nama. Znači, turistička zajednica, ono što je lijepo, TV 5 Monde prenosi ljepote Splita i ove večeri na svoje valove. Francuski institut u Hrvatskoj također pomaže ovaj za njih velik i značajan događaj. Ta jako lijepu večeru francuske šansone koje organizira Nancy Ivanišević i Prokultura, mi francuski veleposlanstvo pomognemo i nama je jako veliki događaj. Mi smo svi jako zadovoljni, ne može biti ljepše i bolje. Galerija Meštrović, Split, more, najduži dan u godinu, mi smo svi zajedno, to je fenomenalno. Retrospektivni pregled Najbolje od naših godina, sve okupljene, uistinu je podsjetio na neke od najdojmljivijih izvođača koji su obilježili zadnja dva desetljeća splitske šansonjerske scene, a predsjednica Prokulture Split Nancy Ivanišević ovom prigodom je ujedno najavila i šibensko izdanje festivala u kolovozu ove godine, ali s nekim drugim imenima. A na danas održanoj konferenciji za medije predstavljen je 49. po redu Festival dalmatinskih klapa Omiš 2015. Ovogodišnji 49. Festival dalmatinskih klapa Omiš 2015. održat će se na gradskim trgovima Stjepana Radića i Svetog Mihovila u Omišu od 4. do 25. srpnja.
Središnjim zbivanjima u Omišu prethodile su festivalske večeri koje se već tradicionalno u lipnju održavaju izvan Omiša, i to u Bolu na otoku Braču i Blatu na Korčuli. Svečano otvorenje festivala pod nazivom Retrospektiva novih skladbi održat će se 4. srpnja na Trgu Svetog Mihovila, gdje će renomirane klape izvesti nove skladbe koje su obilježile ovaj festival. Hoćemo napraviti ovo otvaranje sa najrenomiranijim klapama, čak i nekima koje ne prave više o konkurenciji Omiškog festa, kao što je Šufit, Luka, Plaća i Sinj, ali to su relevantne klape još do danas. Među najkvalitetnijima, rado su se odazvali, eto, i bit će tako jedan autorski otvorenje koje se nadam da će imati svoje opravdanje. Ovogodišnja novost je vraćanje pokroviteljstva od strane Ministarstva kulture Republike Hrvatske, a supokrovitelji festivala su grad Omiš i Splitsko-dalmatinska županija. Mislim da tu festival uistinu i pripada, i vjerovatno je to došlo iz nekih, ajmo reći, tehničkih razloga prošle godine, i jednostavno hvala Ministarstvu kulture koje je ponovo tu gdje mu je mjesto. Omiški gradonačelnik ističe kako grad Omiš apsolutno podržava ovu najvažniju kulturnu manifestaciju koja promiče klapsko pjevanje kao i očuvanje nematerijalne kulturne baštine, jer se dalmatinska klapska pjesma od 2012. godine nalazi pod UNESCO-vim popisom nematerijalne kulturne baštine čovječanstva. Festival je najvažnija gradska kulturna manifestacija koja je već postala i brend grada Omiša, pa čemu je grad Omiš i prepoznat ne samo u Hrvatskoj već i u svijetu. Nema puno festivala u Hrvatskoj koji imaju toliko dugu tradiciju. Trudio se dakle i da promovira klape, jer sve su klape koje su poznate u Hrvatskoj proiznikle iz Omiškog festivala, u stvari prošle su kroz Omiški festival, a i radio je na očuvanju klapske pjesme, klapskog pjevanja. Omiš je već 48 godina sidrište izvorne klapske pjesme i velik oslonac klapama u očuvanju tradicionalnog klapskog načina pjevanja, te kao takav predstavlja krovnu instituciju svojevrsni klapski olimp. Ima ovih etno manifestacija, smotri, kao što je kona, ali ovo je, na ovaj način, ne postoji u svijetu nijedna manifestacija koja obnaša ovakav vid programa i takvu važnost ima kao što je Omiški festival. Malo je glazbenih festivala u Hrvatskoj koji se mogu podičiti takvim utjecajem na svoje izvođače kao što je Festival dalmatinskih klapa u Omišu. Pobjeda na njegovim pozornicama godinama se prepričava, a legende ostaju zauvijek zabilježene. Omišanin Bože Mimica propustio je tek jedan od ovih dosadašnjih 48 održanih festivala. Za mene je velika priča, dio moje mladosti, muževnosti, ugoda svih vrsta, spavanja nula dok on traje. Jedno kulturno dobro koje je Omiš iznjedrio vrijedi za cijelu Hrvatsku, možemo biti ponosni. To je nešto što je u sintezi svih kulturnih događanja u našem prostoru iznjedrilo kao jedan prekrasni brend čiji je talog u prošlosti na pjevanju od ribara do crkvenih pjesama. Na festivalu će ove godine sudjelovati i jedna klapa s otočja države Samoa na Pacifiku, koja je već jednom nastupala u Omišu i pobudila veliko zanimanje, kao i zaslužila divljenje svekolikog omiškog slušateljstva. To su naši dragi Novozelanđani, ili ja bih rekao otočje Samoana, oni tako i nose naziv. Oni će ponovo nastupiti ovdje 17.7. u sklopu večeri novih skladbi, i onda imamo jednu ustaljenu našu, ja bih rekao već, suradnju sa Vinkovačkim jesenima, tako da će jedna vokalna pjevačka skupina iz ovog Đakova biti gost u sklopu večeri, završne večeri ženskih klapa. Što se natjecateljskog dijela tiče, u natjecateljske programe prijavile su se ukupno 132 klape, a nakon audicija koje su tijekom ožujka i travnja održane u Dubrovniku, Korčuli, Zadru, Šibeniku, Zagrebu, Rijeci, Splitu i Omišu, nastup na ovogodišnjem festivalu izvan Omiša izborila je ukupno 31 klapa, dok će tijekom festivala u Omišu nastupiti ukupno 80 klapa, od kojih će njih preko 20 nastupiti u revijalnim programima ovogodišnjeg festivala. Posljednjih godina Split obara rekorde u broju dolazaka turista i ostvarenih noćenja. Je li se Splitu dogodio turizam ili su ovi rezultati plod ciljane strategije, saznao je Ilija Radić. Ne tako davno splitskom su gradskom lukom dominirali trajekti. Danas pogled ka Šolti ukrašavaju neka drugačija plovila.
Ilustracija je to svojevrsnog puta koji je prošao grad Split od tranzitnog čvorišta kroz koje turisti putuju do svojih konačnih, najčešće otočnih odredišta do Splita kakav je danas. Grad Split je protekle turističke sezone postao hrvatska turistička hit destinacija s vrtoglavim rastom turističkih dolazaka i probijanjem čarobne brojke od 1 milijun ostvarenih noćenja. Dok jedni kažu kako se Splitu dogodio turizam, drugi tvrde kako na vidjelo dolaze rezultati predanog strateškog rada i promoviranja destinacije. Obišao sam gotovo cijeli svijet. Ovako ljepoto ipak je teško naći. Ima je, ali nije baš ovako na malom prostoru skoncentrirana. Ali na to ipak je urodio jedan dugotrajni, veliki trud. Split je ove godine u odnosu na 2013. godinu u svibnju ostvario 24% povećanje u broju noćenja. Apartmanizacijom porast privatnih smještajnih jedinica broji se u tisućama. U odnosu na 2014. povećanje broja kreveta je negdje oko 3000, znači sada je trenutno oko 14000 kreveta u gradu Splitu. No to nije ni blizu dovoljno, tvrdi prvi čovjek grada. Fali na nekoliko velikih hotela, velikih, dakle više od 100 kreveta koje se upravo planiraju, jedan dio se već počeo i graditi ili će uskoro biti građen. Porastom ponude jača konkurencija i opstaju oni koji za najpovoljniju cijenu nude najviše. A što to u Split najviše privlači turiste, provjerili smo na ovih dana multikulturnim ulicama grada. Najviše mi se sviđa Luka i stari dio grada. Sve je malo i atmosfera je sjajna. Ovo je jedno od najljepših mjesta na kojim sam bila. Hrana i ljudi. Ljudi su jako prijateljski nastrojeni prema turistima i jako mi se sviđaju restorani u starom dijelu grada. Dubrovnik je prepoznat kao meka kulturnog turizma. Zrče je uz Hvar, centar zabave. Splitu je pošlo za rukom da spoji naizgled nespojivo, kulturnu ostavštinu i festivale elektronske glazbe. Split ipak nudi više nego bilo koji drugi grad ili svi skupa gradovi zajedno ne mogu ponuditi ono što može jedan grad kao što je Split. Rad splitskih turističkih djelatnika ne prestaje. Cilj je sezonu produžiti na cijelu godinu, a najbolji način za to je kongresni turizam. Taj kongresni turizam je u stvari jedan eufemizam, on bi se trebalo zvati MICE turizam. Dakle, sva događanja koja se organizirano događaju, to su događanja koja se ne rade od danas do sutra, ona se koji put planiraju po 4 godine unaprijed. Split je bez sumnje grad s najdugovječnijom turističkom tradicijom u Hrvatskoj. Prvi turist bio je car Dioklecijan, koji je 313. godine na ovom komadiću raja odlučio napraviti svoj ljetnikovac. Split 1700 godina poslije, kao turistički centar Hrvatske, samo ostvaruje ono što mu je od prvog dana zazidano u temelje. U Livnu su se tradicionalno prve subote nakon blagdana Svetog Ante okupili veterani HOS-a Herceg-Bosanske županije te nekolicina braniteljskih udruga iz Hrvatske. Svečanost je započela odavanjem počasti poginulim HOS-ovcima kod spomen križa na Borovoj glavi. Vijence su položili i svijeće zapalili udruga veterana HOS-a domaćina Herceg-Bosanske županije, potom izaslanstva udruga proisteklih iz Domovinskog rata spomenute županije, a i ove godine svečanosti su nazočili i pripadnici 9. bojne HOS-a iz Splita predvođeni ratnim zapovjednikom umirovljenim pukovnikom Hrvatske vojske Markom Skejom. Nakon kratke molitve nazočne je pozdravio te zaželio dobrodošlicu predsjednik udruge veterana HOS-a Herceg-Bosanske županije Željko Krišto. Sjetio se početaka agresije u Domovinskom ratu i istaknuši potrebu još većeg zajedništva danas 20 godina od završetka rata. Evo danas prisjećamo se znači ovih dana nastanka i HOS-a i svi postrojbi koji su djelovali faktički na ovome području. Svake godine, već tradicionalno, prva subota iza Svetog Ante, okupljamo se nekada u Livnoj, ove godine smo u Tomislavgradu. Jutro smo položili vijence za sve naše poginule pripadnike na spomen križu na Borovoj glavi. Evo sad smo tu došli da se družimo, razmjenjivamo mišljenja svoja, prisjetimo se onih dana, prisjetimo se naših poginulih. Evo, kao što vidite, tu se odvijaju sportska natjecanja, što pripadnika HOS-a, što ostali branitelja, članova naše HVIDRA-e, jer veliki broj pripadnika HOS-a na članovi naše HVIDRA-e. Evo, tu smo malo da se družimo, da se prisjetimo, da damo svoj doprinos, kako smo god dali u ratu, tako pokušamo dati u miru. Znači, da ono što smo odbranili prije 20 godina, ostavimo za budućnost našim mladima. Drugi dio programa se odvijao u Tomislavgradu gdje su se odvijale natjecanje u nekoliko disciplina, a uz pripadnika ovih neustrašivih ratnika sudjelovali su i veterani Herceg-Bosanske HVIDRA-e kao i HVO-a. Domaćin, naravno kao i uvijek, uzoran bio je zapovjednik 13. bojne HOS-a Tomislavgrada, a danas čelni čovjek županijske HVIDRA-e i on je naglasio zajedništvo kompletnog hrvatskog korpusa te uputio bezrezervnu potporu invalidima u Savskoj 66. Evo danas smo se okupili
da obilježimo dane HOS-a, a ujedno mi imamo sportske igre HVIDRA-e, Herceg-bosanske županije. Sad igre HVIDRA-e su cijeli HBO je u pitanju, nije samo od HOS-a, da ne bi neko krivo shvatio, igre su od HBO, HOS, to je isto. Svi skupa radimo na zajedništvu. Na zajedništvu HOS, HBO, kod nas je na našoj županiji isto, ja to smatram, ista vojska. Tu kod nas nema razlike, priznato je sve, svi imamo ista prava. Tu imamo goste i HOS iz Hrvatske, 9. bojna HOS-a. Tu su dečki iz Varaždina, iz Srednje Bosne, tako da radimo na zajedništvu. Mi smo svi 100% za Hrvatsku i dajemo podršku Savskoj 66. Gotovo 1000 HOS-ovaca u domovinskom ratu sa ovog teritorija branilo je domovinu u sastavu 1. bojne Livno te 13. bojne HOS-a Tomislavgrad, a 19 Livnjaka je položilo živote u obrani hrvatskih vjekovnih ognjišta. U Sinju je održan 10. županijski sajam stoke. 6 godina stara krava Šara iz obrta Nena za uzgoj krava s Čitluka osvojila je nastav šampionskog grla kao i šampionsko zvono jubilarne 10. županijske izložbe stoke. U stočarsko-kozarskom dijelu šampionsko zvono pripalo je jarcu sa obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva Tihe Živalja iz Obrovca Sinjskog. Na Sinjskom hipodromu je održana 10. županijska izložba stoke koju su organizirali Hrvatska poljoprivredna agencija, Udruga proizvođača mlijeka Dalmacije i grad Sinj. Pokrovitelj izložbe bili su Ministarstvo poljoprivrede, ribarstva i ruralnog razvoja i Županija Splitsko-dalmatinska. Dobrodošlicu izlagačima i svim posjetiteljima u ime grada Sinja uputio je dogradonačelnik Zlatko Ugrin, a u ime županije dožupan Luka Brčić, dok je izložbu otvorila pomoćnica ravnateljice Hrvatske poljoprivredne agencije Maja Dražić. Na ovoj 10. jubilarnoj izložbi stoke sudjelovalo je 30 izlagača s područja cijele Splitsko-dalmatinske županije. U govedarskom dijelu izložbe predstavljene su kolekcije krava i junica smeđe, Holstein i buša pasmine koje su ocijenjene i rangirane. U kolekciji krava Holstein pasmine prvo mjesto pripalo je Anđi Mateljan iz Košuta, drugo mjesto pripalo je OPG-u Ivana Putnika iz Brnaza, dok je treća obitelj Jozeju Bandala iz Udovčića. Nagrađena grla po kolekcijama dobila su diplomu Hrvatske poljoprivredne agencije koju su uručili dožupan Luka Brčić koji je oko vrata stavio i šampionsko zvono šampionu ove jubilarne izložbe. Naša županija uvijek je bila na dispoziciji našim poljoprivrednicima. Pripremajući povoljne poticajne mjere i kreditiranje počevši od mjere kreditiranja od 3% kamata. Od prije 2 godine uveli smo i novu poticajnu mjeru za tele od 6 mjeseci za ostanak u štali, a isto tako dajemo i po 1000 kuna za junad kako bi se povećao stočni fond. Kazao je dožupan Brčić, naglasivši kako je županija u suradnji sa određenim jedinicama lokalne samouprave krenula u akciju pomoći mljekarima da se što lakše nađu na tržištu mlijeka, pogotovo kako bi cijenom, jer kvaliteta je neupitna, mogli parirati onim uvezenim iz Europske unije. Prisjetimo se još jednom tema dana. Održan sastanak Gospodarsko-socijalnog vijeća. Ministar zdravlja Siniša Varga prezentirao novu reformu zdravstva. Održana 21. sjednica Županijske skupštine. Split obara rekorde u broju dolazaka turista i ostvarenih noćenja. Predstavljen Festival dalmatinskih klapa Omiš 2015. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja prvog dijela vijesti televizije Jadran. Nakon kratkog predaha slijede sport i vremenska prognoza. Ostanite s nama.